Tironka jug, gdje živi preko 66.000 ljudi, da se u razgovoru s građanima dodatno informiram i potvrdim koji su njihovi problemi u ovom kvartu. I naravno, to je pitanje prije svega pretjerane velike gradnje koju ne prati infrastruktura. Komunalna infrastruktura, tako da su ljudi izuzetno zabrinuti i za vodovod, plinsku infrastrukturu, premalo je parkinga, prevelike su prometne gužve. Za to su potrebna nova urbanistička rješenja i prije nego što se počnu graditi najavljene nove zgrade koje će dodatno povećati broj stanovnika u ovom kvartu, potrebno je komunalno urbanistički riješiti glavne probleme koje postoje kako bi život se mogao neometano odvijati. To je nešto što ću ja kao gradonačelnik također dignuti visoko na listi prioriteta, jer kako kažu, u zdravom tijelu je zdrav duh, a ovo su neki sportski objekti koji su izuzetno važni za grad Zagreb. Još jedan problem koji želim istaknuti ovdje je pitanje tramvajske pruge, pogotovo onog dijela da infrastruktura postoji, a to je dakle spajanje Konačanske sa mostom Jadranskim, ali nemamo niti jednu liniju, a jedan veliki broj građana, uključujući gimnazijalaca, odlazi u Novi Zagreb i ta linija bi bila itekako dobrodošla.